Amfiteatar Dubrovačkog sveučilišta jutros je sve prisutne vratio u prošlost u kojoj je prije 30 godina kada je počeo napad na grad, uloga medija bila neizmjerno velika. Nakon uvodnih panela u kojima se razgovaralo o medijskoj ulozi prije početka rata, danas je u fokusu bilo najteže vrijeme Dubrovačkog ratišta. Komunikacija je naravno, pogotovo kad je grad pod opsadom, dosta je ovisila o onom kako će informacije doći, pogotovo kad su izlazili zapravo iz grada, jer znamo da se iz grada izlazilo morskim putem i informacije su stizale sporije. Iako sporije nego danas, u usporedbi s vremenom opsade Vukovara, Dubrovnik se ipak mogao pohvaliti bržom komunikacijom. U odnosu na nekakve prijašnje, mi smo imali ipak puno više informacija, naravno imali ste radio vezu koja je bila uobičajena i u tom smislu je to drugačije zapravo. Puno više se medijski moglo pratiti što se događa u 90-ih nego što je to bilo u prijašnjim nekakvim epizodama povijesnim gdje ne znamo praktički vrlo malo. Jedna od tema današnjeg panela bila je i komunikacija grada s javnošću putem satelitskog telefona. To je jedna prilično neugodna situacija jer kad govorimo o kriznim situacijama, krizna situacija, definitivno opsada je krizna situacija, mi smo se zapravo našli u nevranom grožđu, dakle bez opreme, bez komunikacijske opreme, ali smo svejedno uspjeli komunicirati sa okruženjem i komunicirati istinu o događanjima u gradu pod opsadom. Tanta ističe i kako je rijetko tko vidio stvarnu situaciju u gradu u to vrijeme, s obzirom na to da su strani mediji promatrali situaciju sa svog stajališta. Znamo da ništa od toga nije istina. Međutim, tehnologija, ondašnja tehnologija je bila naslonjena na činjenicu onoga što bi se moglo kazati imidž i čuvenje. Dakle, ljudi su znali za Dubrovnik i to je ono što je sama činjenica koja je na neki način djelovala kao dobra podloga. Dio izlaganja odnosio se i na suradnju grada s Vinkovcima, pogotovo kada je riječ o skrbi djece i njihovom školovanju u ratnim danima u kojima su oba grada bila model uspješne obrane, ali i organizacije nastave u najkraćoj školskoj godini u povijesti. Ali smatram najvećim uspjehom što nijedno dijete nije poginulo ili ranjeno za vrijeme održavanja te kratke četveromjesečne školske godine 92. Najveći uspjeh koji Katičić ističe ipak je bilo prevoženje djece iz opkoljene Mokošice i Cavtata u Grušku osnovnu školu zahvaljujući UNICEF-ovim brodovima. I mislimo da je to uistinu jedinstven slučaj u svijetu gdje smo na takav način organizirali nastavu. Ona je bila kratka, vjerujte, nije bilo presudno što će djeca naučiti nego da ostanu zdrava i živa. Katičić dodaje i kako su upravo tada mediji imali veliku ulogu u cijeloj priči, jer je komunikacija bila osuđena na satelitski telefon u tvrđavi Svetog Ivana. Iako oskudna, bila je presudna za priznanje Hrvatske, ali i promjenu slike o domovinskom ratu u svijetu.